Vjerojatno se suočavate sa velikim problemima vezanim za sport u ovom korona vremenu. Nastavnici, suradnici, profesori, učitelji imaju problem što savjetovati djeci. A zapravo problema uopće nema. I znanost i praksa govore vrlo jednostavno. Sport, tjelesno vježbanje, zdravo hranjenje, stres menadžment, druženje su temelj zdravlja. S druge strane, sve što sam nabrojao je temelj dobrog imuniteta, a imunitet je zapravo prva instanca, prva razina obrane od svih zaraznih bolesti, ali i od svih kroničnih nezaraznih bolesti. Prema tome, imamo dovoljno razloga da upućujemo našu djecu, naše učenike, naše studente, dakle svu mladu populaciju prema dobrom, kvalitetnom vježbanju i životnom stilu. Životni stil je i uzrok, ali životni stil je i rješenje za sve probleme s kojima se trenutno u korona vremenu susrećemo. Ispred struke, sportske struke, kineziološke struke, ispred vaših profesora, mogu čak govoriti i u njihovo ime, mogu vam savjetovati sljedeće. Vježbajte, budite aktivni što češće, što više u jednom danu i u jednom tjednu i mjesecu i godišnje, jer vam to donosi mnoge dobrobiti. Bolje ćete se osjećati, bolje ćete se družiti, bolje ćete učiti, bolje ćete spavati i osjećat ćete se sretnije, sposobnije i sigurnije. Prema tome, slušajte vaše profesore tjelesne i zdravstvene kulture, magistre kineziologije, slušajte vaše učitelje, slušajte sve one koji vas nečemu mogu naučiti, a najviše vas mogu naučiti životu. Dobar život je vezan za životni stil, a životni stil vam nudi vaše zdravlje, bolje zdravlje. Životni stil, dobar životni stil vam nudi da se osjećate bolje i sretnije. U mome životu sport je značio puno. Davao mi je priliku za druženjem, za razvojem, za bržim razmišljanjem, za bržim snalaženjem u svakoj situaciji. Sport mi je nudio motivaciju za daljnja životna postignuća. Zbog toga je i poznato, oni koji se bave sportom, koji su bili uspješni u sportu, koji su živjeli sport, su uglavnom uspješni u svemu u čemu se ili čime se u životu bave. Stoga i vama mogu preporučiti, idite tim putem. To je pouzdan put, to je dobar put, to je put koji nudi garantiran uspjeh u životu, čime god se bavili i kamo god išli. Evo, imam priliku i privilegiju u ovoj sjajnoj, velikoj akciji Hrvatskog školskog sportskog saveza sudjelovati i dati vam neke poruke, neke ideje temeljene na vlastitom iskustvu, temeljene na znanstvenim istraživanjima, temeljene na kineziologiji koja danas život znači u ovom teškom vremenu. Prije svega, vodite računa o svom životnom stilu. Vodite računa o tome da se dobro hranite, da dobro i pozitivno mislite, da se dobro družite i naravno ponajviše da budete aktivni i dobro i kvalitetno tjelesno vježbate. I pazite, ne 2 ili 3 puta tjedno. Činite to svaki dan. 10, 15 minuta, pola sata ili više sati. I još jedna vrlo bitna stvar. Poslušajte one koji su za to školovani, koji su stručni, koji su eksperti u tome, a to su kineziolozi, to su vaši profesori tjelesne i zdravstvene kulture. Oni imaju svo znanje svijeta, svoje iskustvo kojim vas mogu voditi prema zdravom životu, a zdravi ljudi, sposobni ljudi su i sretni ljudi. Budite sretni.